Mir mărma tenderuar, mici zoni ale zotri. Tenderuar, prezidente. Dobroveče, dragi prijatelji, dame i gospodo, uvaženi predsjedniče Vujanović. Zahvaljujem se na ovako tradicionalnoj dobrodošlici na koju smo navikli kada god se pojavimo u Tuzima i Malesiji. Koristim priliku da pozdravim Tuzi i cijelu Malesiju, da kažem da smo puno toga i mi i ljudi koji su pisali o njenom junaštvu, čojstvu, poštenju i bratskoj ljubavi često nama služili kao primjer, primjer državi Crnoj Gori, Crnoj Gori koja je upravo na suživotu i ljepoti svih njenih različitosti gradila svoj brend prema svijetu. Takvu Crnu Goru je gospodin Vujanović kao čovjek koji je svih ovih godina vodio sa najvećih državnih funkcija i vukao značajne političke i državne poteze, doprinio da gradimo i da stvaramo poziciju takvog imidža i u našoj kući i u našem okruženju i u svijetu. Zbog toga nema dileme u Malesiji, ni u Crnoj Gori, da će gospodin Vujanović biti ponovo predsjednik naše lijepe Crne Gore. Čast je učestvovati u kampanji i čast je dati glas čovjeku koji je svih ovih godina radio ovako časne stvari i koji je te temelje najvećih vrijednosti Crne Gore zajedno sa nama održao i u najgorim vremenima kada su te vrijednosti bile na ispitu najviše na ovim prostorima Malesije, neću ponavljati ono o čemu je govorio Nikola Gegaj. I zato u ime vas i u svoje ime zahvaljujem gospodinu Vujanoviću na svemu onome časnom što je u tom periodu uradio. Da li su nemili događaji u Dinoši? Ne treba to večeras ni ovom prilikom preskočiti. Poljuljali temelje i najveće vrijednosti koje baštini ova država, ova partija i naši koalicioni partneri. Smatram da nisu, jer pametni ljudi, a pametni su ljudi ovoga prostora, uče na greškama, greške se prave i u najboljim namjerama, ali greške ljude treba da spajaju, a ne da razdvajaju. Siguran sam da će pametni i čestiti domaćini Dinoše iz ovoga što se desilo biti jači i bliži nego što su tradicionalno bili svih ovih i vjekova, mogu reći, na ovim prostorima. Zbog toga želim da poručim da su uzaludni pokušaji svih onih koji žele da se u drugom pravcu krene na ovim prostorima. Licemjerni su, nepošteni i moram upotrijebiti riječ koja nije svojstvena mom rečniku, ali i prljavi pokušaj protiv kandidata Lekića, koji je onoga dana za čudo ne odlazeći u Dinošu. Znači, sutra dan poslovnih događaja došao i bio u kafanu u centru Tuzi, nehajući za to da takav način komunikacije sa ovim prostorom upravo doliva ulje na vatru u zavrelim emocijama tih dana. Njemu, gospodo, to uopšte i nije stalo. Zbog toga za Lekića na prostorima Malesije nema glasova. Želim da odagnam još jednu dilemu večeras pred vama. Ponovit ću ono što sam saopštio sa ovoga mjesta na tribini u susret parlamentarnih izbora.
Rekao sam, mi smo časni ljudi, časna partija, odgovorni ljudi koji drže do svoje riječi i do svojih preuzetih obaveza. Referendum u Tuzima bit će održan u ovoj godini do kraja septembra i samo građani Tuzi i Malesije i samo oni odlučivaće o tome u kakvom obliku lokalne samouprave žele da žive. Nekorektna su, nelogična i nepoštena podmetanja, nažalost, ljudi sa ovih prostora koji žele Demokratskoj partiji socijalista da nametnu, kako oni kažu, političku trgovinu i povežu održavanje referenduma sa događajima u Dinoši. Poručujem, DPS nikada nije trgovao sa glasačima na nijednom pa ni na ovom prostoru. Naša politika je politika daljeg osmišljenog razvoja Malesije. Politika koja će, kako znate, na ovim prostorima dovesti do završetka vodovodnog sistema za Tuzi, Karabuško polje, kuće Rakića, sportske dvorane, tržnog centra, centralnog groblja u Tuzima i novih kilometara puteva i bulevara na području Malesije. Zbog toga što znate da smo puno toga uradili, zbog toga što znam da vjerujete da će ovo biti u najskorije vrijeme realizovano, zbog svega toga šta je urađeno i šta će biti urađeno, nije ni čudo da uvijek dobijamo ogromnu podršku građana Malesije, a siguran sam na ovim predsjedničkim izborima da će gospodin Vujanović izvojavati najubedljiviju pobjedu do sada u Malesiji. Smatram da je ovoga puta izbor pred građane Crne Gore vrlo lak. Biraju između čovjeka koji je, kako sam rekao, na svim pozicijama koje je do sada bio, gradio i bio predsjednik svih građana naše države, vjerovao i radio sve na povezivanju, a ne na razdvajanju ljudi, čovjeka koji je ovaj prostor i ovu ekonomiju povezao sa i učinio puno da se poveže sa najvećim rastućim ekonomijama danas u svijetu, čovjeka koji je dao nemjerljiv doprinos dobrosusjedskim odnosima, čovjeka koji je dao nemjerljiv doprinos obnovi naše kuće države Crne Gore. Jednostavno rečeno, to svi u Crnoj Gori znaju, dobrog i poštenog čovjeka. Sa druge strane, imamo kandidata, vrlo kratko ću se osvrnuti na njega, koji je kao turistički putnik došao u Podgoricu, ostavljajući kofer, jedan u Beogradu, drugi u Rimu. Čovjeka koji je eksponent politike, direktan eksponent politike protiv države Crne Gore, čovjeka koji ništa nije učinio osim onoga što je loše za obnovu državnosti Crne Gore. Takav čovjek ne može pretendovati na glasove poštenih građana Malesije. Želim sa ovog mjesta da mu, koristeći aforizam svog prijatelja, poručim sljedeće. Lekiću, kad se presabereš u nedjelju posle izbora, oduzet ćeš se. Na kraju, prijatelji, pozivam vas da Malesija, kao što je uvijek i radila, da poseban pečat očekivanoj ubedljivoj pobjedi našeg predsjedničkog kandidata gospodina Filipa Vujanovića, i koristim priliku da u vaše i u svoje ime mu već večeras čestitam na izboru za predsjednika države Crne Gore. Idemo naprijed, Malesija.